Postavit će pitanje gospođa zastupnica Tatjana Šimac-Bonačić. Izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Gospođo predsjednice Vlade, upućujem pitanje vama. Znate li koliko iznosi ukupna dobit komercijalnih banaka samo na kamatama u 2009. godini? Hvala. Gospođa predsjednica Jadranka Kosor. Gospodine predsjedniče, gospođa zastupnice, pa ne znam što ste htjeli time pitati. Ne znam zašto bih ja morala znati u ovom trenutku kolika je ukupna dobit komercijalnih banaka. Znam primjerice podatak da je porasla štednja građana u bankama, znam taj podatak, dakle i da moramo sve napraviti da se dogodi, da se ne događa disbalans između smanjenja potrošnje i porasta štednje građana u bankama i dakle da na taj način i kroz različite mjere poticanje, ali i unošenje trunke optimizma u sve što govorimo i radimo, potaknemo i potrošnju. Ne znam što želite zapravo pitati, ali ću iskoristiti ovu priliku budući da je vaša kolegica iz kluba SDP-a izrekla jednu strašnu neistinu o tome da će se štete koje smo najavili, koje su se izračunale, primjerice za Ministarstvo unutarnjih poslova, 1.700.000.000 kuna, odnosno 700.000 kuna, nešto više, da će se naplatiti od seljaka. Apsolutno odbijam, to nije točno, to nije istina. Ta će se šteta, primjerice u Ministarstvu unutarnjih poslova, rasporediti i na dodatnoj štednji priskrbiti. Dakle, na dodatnoj štednji u samom Ministarstvu unutarnjih poslova i popravak 2 oštećena automobila, ali i sve ostalo što se moralo isplatiti. Prema tome, odbijam u istinu sa indignacijom optužbe, najave, a zapravo širenje dezinformacija i to od onih koji su obilazili seljake i poticali ih na prosvjede, da ćemo to naplatiti od seljaka. To nije istina, to nije točno. Hvala. Gospođa zastupnica Tatjana Šimac-Bonačić. Hvala lijepo, gospođo premijerko. Sami ste rekli da ste iskoristili priliku odgovoriti na drugo pitanje. Na moje pitanje niste odgovorili. Formulirajući pitanje, ja sam se držala poslovnika i to članka 180, kad se može postaviti jasno, kratko pitanje na koje ne treba posebne pripreme da se odgovori. I upravo u tom smislu sam ja i postavila. Samo da vam kažem, ja sam očekivala zapravo od vas da barem kažete da su te kamate iznimno velike. To očekivaju građani. Naime, ukupna dobit tih banaka bila je u prošloj godini 4 milijarde 497 milijuna kuna. Hrvatski građani, naime, plaćaju kamate po stopama koje su među najvišima u Europi i okruženju. Isto tako građani su prisiljeni živjeti na dug, upravo zbog toga što su im plaće male, a vi ste im na tako male plaće, na tako male prihode, smanjili ste ih uvodeći krizni porez, odnosno harač. Isto tako su troškovi ste im pak povećali povećavanjem PDV-a. SDP je prošle godine, 31.3. Završite, molim vas. Molim vas, lijepo pustite mi do kraja. Predložio zakon o posebnom porezu na kamatama. Gospodine predsjedniče, ja vas lijepo molim da me pustite do kraja. Da bi se na taj način destimulirala podizanje kamata. I to ste odbili, prema tome sigurno da ste bili u službi krupnog kapitala, a ne na uštrb građana Hrvatske. Hvala lijepo.